formiranja većine i sastavljanja buduće hrvatske vlade, spremni na varijantu obitavanja iduće 4 godine u oporbi, ali spremni i na varijantu novih izbora. Naravno, da ne mislite da su nam sve 3 podjednako vrijedne, da nam je sasvim svejedno, naravno da kao odgovorna politička opcija i odgovorni ljudi težimo mijenjati stvari na bolje u Hrvatskoj i to je ono što ćemo sa našim saborskim zastupnicima i činiti. Voljeli bi da smo u poziciji većine izvršne vlasti i tako dalje, jer onda to možemo konkretno predočiti kroz projekte, programe i tako dalje u stvarnost, ali ne po svaku cijenu i ne prodajući ono što većina naših birača vidi u nama, a to je vjera i nada u onu istinsku Hrvatsku, suverenu Hrvatsku, jaku Hrvatsku, neovisnu Hrvatsku, Hrvatsku koja sluša prvenstveno bilo svoga naroda, bilo svojih ljudi. I to je ono u suštini što Domovinski pokret je i toliko od mene vezano za ovu situaciju koju danas imamo,